Pa, situaciju u gradu Zagrebu je najbolje očarati činjenicom da ekipa koja trenutno vodi grad Zagreb do sada u životu ništa nije drugo konkretno radila osim što je prosvjedovala. Niti ništa drugo vodila osim što je vodila prosvjede po gradu Zagrebu. Danas se vidi nakon 3-3,5 godine ove vlasti ono o čemu smo mi govorili na samom početku, a to je da jedno prosvjedovati, jedno ležati po cesti, jedno izvikivati parole, vezati se lancima, lupati loncima, a sasvim drugo voditi jedan ovako ozbiljan i složen sustav kao što je grad Zagreb. Smatram kao rođeni Zagrepčanin da je tužno da naš trenutni gradonačelnik do sada ništa konkretno, ponavljam konkretno, jer on se ljuti kada to govorim, nije u životu radio i da mu je praktički prvi konkretan posao u životu posao gradonačelnik grada Zagreba. Grad Zagreb je, nažalost, danas jedan prljav, jedan zapušten grad. Grad Zagreb je danas, nažalost, prometno u potpunosti paraliziran potpuno nelogičnim prometnim rješenjima. U gradu Zagrebu, evo upravo tu na ovom zapadnom dijelu, imamo i često, možemo reći, simpatične goste koje se zovu divlje svinje, koje su se već toliko udomačili u ovoj 6. izbornoj jedinici, smo učili kako cijela obitelj prelazi cestu, naime oni vam idu preko pružnih prijelaza, preko zebre. Tako da, grad Zagreb je zapravo danas jedan tužan grad, a mi ćemo vrlo brzo napraviti sve da to promijenimo i da gradu Zagrebu vratimo onaj nekadašnji sjaj kakav on zapravo zaslužuje.